Akademski slikar Zdravko Milić dobitnik je likovne nagrade Ivo Kalina. Nagradu mu je uručio gradonačelnik Vojko Obersnel. To je veliko iznenađenje za mene bilo, ovako nisam se nadao tome i zahvaljujem svima na povjerenstvu koje me izabralo stručnom. I puno mi znači, i slikara koliko Kalina sam poznavao. Likovna nagrada Ivo Kalina dodjeljuje se za najbolju likovnu izložbu na području suvremene umjetnosti za 2017. i 2018. godinu. Nagradu je Zdravko Milić dobio za izložbu pod nazivom Radovi 1981. 2017. koja je održana u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti u Rijeci prošle godine, odlučilo je stručno povjerenstvo. Ta izložba nije samo oduševila stručno povjerenstvo, nego i sve one koji su izložbu imali priliku vidjet, otvorila je i dio pitanja kroz našu nedavnu povijest, ali isto tako i pitanja o čovjeku, čovječanstvu, svakodnevnicu, ponekad pomiješanu sa fantazijom i poseban doživljaj neke druge stvarnosti. Upravo je sa retrospektivnom izložbom Zdravka Milića zatvoren bivši prostor Muzeja moderne i suvremene umjetnosti u Dolcu, nakon čega je muzej preseljen u eksprostor Benčića. To je na neki način bila dio, ja kažem, retrospektive, nije kompletna. Zvala se Radovi 1981. 2017. Tako to smo izabrali sa kustosom Mladenom Vučićem iz Pule. A počela izložba prva prije Rijeke je bila u Puli. Nakon svečane dodjele likovne nagrade predstavljena je monografija Zdravka Milića nastala upravo nakon retrospektivne izložbe u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti. Nagradu Ivo Kalina grad Rijeka dodijelio je 9. put, a svečanost je, kao i do sada, podržala i Anita Baričević Kalina, supruga slikara Ive Kaline, po kojoj nagrada nosi ime.